i ova je godina donijela izazove zbog pandemijskih okolnosti. No unatoč njima, odlučili smo topliti ove hladne dane i nastaviti tradiciju koncerata u adventu u našoj školi. Božić je blagdan topline, radosti, nade i ljubavi. Ovim koncertom želimo vas potaknuti na radost zbog dolaska naših spasitelja. Nadamo se da ćete u našim izvedbama pronaći tu istinsku božićnu radost i dijeliti je sa svima koji susrećete. Uz učenički trud i marljiv rad, osobito zaslužan za realizaciju ovog glazbeno-literarnog mozaika, naša profesorica Ankica Juričić, umjetnička voditeljica zbora, odnosno programa Božić u NKG-u. Ovim putem od srca zahvaljamo i nadamo se da će i dalje svojim jedinstvenim radom uzveličiti i buduće svečane glazbene prigode. U pozadini upravo slušate taktove korala Ave Maria, koji izvede učenici mješovitog pjevačkog zbora Nadbiskupske klasične gimnazije s pravom javnosti pod vodstvom profesorice Ankice Juričić. Cijelo se nebo radovalo djetetu, sinu Božjem. To je bio poseban, radosan događaj pun milosti. Svi su hvalili i slavili Boga, njegovu ljubav i veličinu. To je raspoloženje dostojno čovjeka da pronađe Boga, u njemu se smiri i njemu se klanja. Ne jer je to Bogu potrebno, nego zato što slava i hvala Bogu ljude dovodi do punine, do ispunjenja njihovih čežnji. Božić je vjernicima i nevjernicima najradosnije doba u godini, jer kao da u svojoj nutrini osjećaju da se događa nešto čudesno, nešto veliko. I Marija se radovala jer je bila vjerna Bogu. Držala je u naručju Sina Božeg i divila se Božoj veličini i ljubavi koja se očitovala već u začeću i rođenju i koja će se dalje očitovati u svetoj obitelji. Poslušajte turopoljsku božićnu popjevku Prva je vura u izvedbi učenica i učenika naše škole Irine Margić i Ivne Majstorović u spratnju Andrije Krnića na bisernici. Je vrijeme radosti, jer nas učimo da će ta radost i spozna Boga u budućem životu biti potpuna. Bog sam nam se objavljuje i spušta se među nas da bi nas otkupio. Ne preostaje nam drugo nego ga voljeti i slijediti, jer to i jest najbolje za naš život. Uživajte u taktovima skladbe U to vrijeme godišta, u interpretaciji učenika naše škole, braće Nikola i Dominika Palića i njihova starijeg brata Patrika. Thank you.
godišta na latinskom jeziku u prepjevu Zlatka Vidulića čut ćete slušajući izvedbu učenice Petre Miloš koja tekst čitala na latinskom i učenice Eme Josipović koja tekst čita na hrvatskom jeziku. Njihova je mentorica profesorica Marija Kutiša. In hoc ani tempore. U to vrijeme godišta. In hoc ani tempore, pax in corde pectore. Deus natus corpore, ex Maria virgine. U to vrijeme godišta, mir se svijetu navješta. Porođenjem djetešca, kom je majka, djevica. Angelorum admina, canunt celi carmina. Et extolunt dominum, quies salus hominum. Anđeli se javili, rajsku pjesmu slagali. Slava Bogu pjevali, a mir ljudma prosili. Virgo parvum edidit, diabolunque perdidit. Salus mundo lata est, nobis mater data est. Djeva sina rodila, žalu silu slomila, svijetu spasa podala, nama majka postala. Christus sit laudatio, angelorum cantio, propter sacrificium, cuius nunc initium. A mi Kristu hvalimo, s anđelima pjevamo, radi žrtve njegove, što je za nas započeo. Božja nepristranost i neobazirivost na ljudske podjele, na mala i velika zanimanja, čini da Bog izabere upravo pastire, u ljudskim očima često viđene kao one koji se bave prljavim i najpriprostim poslom. No Bog ne dijeli ljude, nego gleda naše srce i ljubav s kojom činimo svaki pa i najmanji posao. Ja sam pastir dobri, kaže nam Isus u Ivanovu evanđelju. On odabere tu jednostavnu, a bogato simboliku, pokazujući nam da nas čuva, zove nas imenom, vraća zalutale, vodi nas i zove da ga slijedimo. Baš kao dobar pastir svoje ovce. Poslušajte pjesmu Moji pastiri, vi ste štiri u izvedbi mješovitoga pjevačkog zbora naše škole. Marija nije znala na koji način će se u njezinom životu izvršiti Božja volja, Bogu je prikazala svoj život i iskazala mu svo povjerenje. Iz tako velika i čudesna zadatka proizlazi njezina radost koju nije mogla sačuvati samo za sebe, pa je pokitala svojoj rađakinji Elizabeti, te i ona povjerovala. Veselite se i radite slušajući pjesmu Veseli se, Majko Božja, u izvedbi profesorskog pjevačkog zbora Didaskalovi.
Došao je taj čas. Spasitelj, čiji su dolazak starozavjetni proroci objavili i brojni ljudi željno iščekivali, vapili za Božim dolaskom. Evo, zaći će djevica i roditi sina i nadijelit će mu ime Emanuel, no za na ovaj način, u jaslama među slavom i volovima. Običani Mesija, Boži sin, rađa se u štalici. Mariji i Josipu bilo je teško pronaći sklonište, mladi kralj već u utrobi, majke od ljudi odbačen. No nije li zadivljujuća upravo ta Božja poniznost? Kralj dolazi u tišini, u siromaštvu, ali uz najveću brižnost i ljubav Josipa i Marije. I tako nas Bog opet oduševljava svojim odabirom, jer siromaštvo štalice usmjerava i podupire naš pogled na ono bitno, ljubav i jednostavnost. Bog nagovješćuje svoju veliku ljubav prema nama, poslavši svoga sina da postane jednim od nas, trpivši već ovak po rođenju u krutoj slami. Uživajte u interpretaciji pjesme Zdravo budi, mladi kralju, koju izvodi mješoviti zbor naše škole. Ugođe živih jaslica pri tome nam dočaravaju članovi antičke dramske grupe koje je pripremila profesorica Manja Pustiše. Schönes neues Jahr. Feliz Navidad y feliz año nuevo a todos. Joyeux Noël et bonne année à tous. Et este gemin soter Christos Kyrios Hyomen. Ευάγγελα Χριστού γέννηση καλή ευχές νέων έτος. Natus est nobis salvator Christus Dominus. Gaudeamus! Felicem nativitatem et hilarem novum anum. Sveta Božić i Nova Godina! Čovječ!